Od prije posjedujemo neke knjige gospodina Bekima Seranovića, puno smo čitali o njemu, u zadnje vrijeme dosta je bio promoviran i na televiziji, osim toga i na posljednjem Interliberu, sajmu knjiga i učila. Tako smo došli na ideju da bi bilo zgodno i kod nas organizirati promociju romana Tvoj sin Huckleberry Finn, stoga smo sretni što smo uspjeli ostvariti suradnju sa autorom, tim više što je to prva promocija tog romana u Hrvatskoj. A može se život zamisliti i kao plovidba rijekom od izvora do ušća. Ploviš tako u vlastitom tijelu koje je tvoj brod. Izbjegavaš brzake, stijene, pličake, sprudove, negdje ubrzaš, negdje jednostavno plutaš, negdje te matica bespomoćno ponese, a negdje vir povuče prema dnu. Ali na kraju ipak dođeš do ušća i uliješ se u more. Cijeli taj riječni tok kojim si plovio je zadan. To je valjda ta sudbina, ali ipak na nju možemo utjecati, jer ti kormilariš svojim brodom. Ti si kapetan, ali i kapetan mora pratiti rijeku. Ne možeš ploviti po suhu. It's good to know where you're coming from, but more importantly, where you're going. Ovo što ste upravo čuli je odlomak iz romana Tvoj sin Huckleberry Finn, najnovijeg romana autora Bekima Seranovića, a po nekima i najboljeg njegovog romana do sad. Na neki način ovaj roman je, ajmo tako reći, nastavak. Dakle, opisuje ono što se dešavalo nakon ove plovidbe, a istovremeno dakle opisuju neke epizode sa te plovidbe koje nismo uspjeli snimiti. Dakle, odrastao sam u Brčkom na rijeci Savi, otac mi je bio kapetan riječne plovidbe. Ja sam htio da postanem pomorac, pa sam se zato preselio u Rijeku. Međutim, dok sam ja završio škole i to, pomorstvo je nekako prestalo biti ono romantično, da ploviš pa izađeš pa imaš 15 dana. Središnja knjižnica nacionalne manjine Bošnjaka osnovana je krajem 2012. godine pod pokroviteljstvom Ministarstva kulture. Osnovana je na inicijativu bošnjačke zajednice u gradu Sisku. Isprva je bilo riječ o nekoliko knjiga, međutim u posljednjih 3,5 godine fond se značajno proširio, stoga broji preko 1500 naslova, a zbirka svakim danom sve više raste. Osim klasičnog knjižničarskog posla, dakle uvođenja knjiga, katalogizacije i inventarizacije, Središnja knjižnica nacionalne manjine Bošnjaka organizira i razne promocije, tribina, predavanje kao i radionice za mlade i odrasle.